Dobar večer, dragi gledatelji. Evo nas ponovo u vašoj našoj Karmi Plus. Ivana, dobro ti večer. Dobro večer. Hoćemo zamoliti naše gledatelje večeras da kad nas nazovu, da nam kažu šta su prošli četvrtak mislili o našoj emisiji i šta misli općenito o jestivom cvijeću. Svakako, zamolili bih da zovu i da nam eventualno kažu svoje iskustva, da li su probali jestivo cvijeće, jel? Da li je neko sam probao napraviti? Tako je. Što misli kakva je bila emisija i na neki način da li su eventualno otišli u koju trgovinu pa možda nabavili. Potražili. Nastavljamo sa našom temom koja je vezana zapravo za bilje, ali ovaj put samo simbolički. Danas govorimo o drvetu života koje je u duhovnom vrtu najvažnije drvo na svijetu. Je. nalazi se u nama. Da, vezujemo ga za mnoge duhovne tradicije, ali primarno za kabalu iz 10 sefirota. S obzirom da ti započinješ s tečajem kabale, lijepo te molim, uvedi nas u temu. Pa ovako, tečaj započinje 15. petog i mogu se predbilježiti, pa bi molila da na ekranu bude broj. Znači, o kabali je vjerojatno dosta ljudi čulo, jer se njime je sada u novije vrijeme dosta je moderna, pa se bave njime glumci. Jedna od njih je Madonna, dakle glumica i pjevačica, i jako je dosta je popularno. Jel? Znači, trebamo znati da kabala je mistična tajna, sveta nauka, jel? Koju su najviše prakticirali Židovi. Iako možemo reći da sama tehnika vjerojatno vuče svoje korijene još od početka svijeta. Znači, počela je negdje službeno, dakle krenula od Mojsija, koji je bio egipatski svećenik i donio sva ta krasna i predivna znanja. Otkud god krenemo, stignemo u stari Egipat. U Egipat, da, da, da. Da. Znači, on je ponio ta sveta znanja, jel, i proširio ih i doradio. Jel. Inače, kabala u svojoj biti je u stvari petoknjižje ili stari zavjet. Jel. Znači, ona se bavi svim onim sa maksimumom ljudskih potencijala. Drvo života se nalazi u nama, smješteno je u nama, isto kao što su čakre smještene u nama, tako je i kabalističko drvo života smješteno u nama i možemo ga aktivirati. Ja? Drugim rečima, drvo života energetski korespondira s čakrama zapravo. Da, da. Ono korespondira sa svime što uopće postoji. Da, vidim da tamo imaš korespondencije s anđelima. S anđelima, ja da. Imam korespondencije sa tarotom. Sa tarotom. A naime, 22 slova kabalističkog pisma direktno korespondiraju sa 22 karte velike arkane. I sa 22 staze koje spajaju sefirote. Ono što je zanimljivo da na klasičnom špilu marsijskom nema ucrtanih kabalističkih znakova, međutim, mnogi moderni autori su lijepo poštivali tu korespondenciju i na svoje autorske karte ucrtavali, evo gle, ovdje je devetka pehara i tu je kabalističko slovo koje prati devetku. Dakle, moderniji autori se vraćaju starim ezoterijskim izvorima, da. Tradicijama, a te korespondencije su jako važne. Sumnjam da ćemo moći ovoga baš sve u emisiji dovoljno se tome posvetiti. Ali evo, recimo, evo, uz dvojke je vezano Hohmah. Sefirot mudrosti, ali je vezan uz dvojke u tarotu. Dakle, sve dvojke, bilo da su pehari, štapovi, mačevi i tako dalje. A ono i dvojka je simbolizira dakle, prvobitno stvaranje, kada, iz prvobitnog stvaranja kada nastaje dualizam. Jel? Dakle, muška i ženska energija, jel? I sve dvojnosti spadaju pod dvojku. Prava talismanska magija je praktički nezamisliva bez kabalističkih znakova, sigila. Mnogi ljudi to ne znaju. Da, to su pravi kabalistički talisman. Jel? Dakle, postoji puno vrsta talismana, ali pravi kabalistički jaki talismani, kako se to kaže, jel?
to je stvarno mora raditi pravi energetičar, se navezuju na tradiciju kabale. Znači koriste razne tajne simbole, jel? Odnosno sigile, odnosno znakove anđela, gdje se doziva ta energija i ona se na neki način koncentrira u tom predmetu. I ugrađuje se u njega. Ugrađuje se. I onda taj predmet zrači ili transformira naše energetsko polje, omogućava vam, recimo, harmonizaciju s onim što mi želimo biti. Sretni, zadovoljni, zdravi. Ovako, kabala je prije svega filozofski sustav mišljenja, da. Pa onda način života, iza toga tajna nauka, puno tajnih znanja i studira se godinama. Dakle, u jednoj emisiji apsolvirati... Možemo samo natuknuti, eventualno nešto objasniti ljudima gdje se nalaze sefirati. Šanse nema. Da. Ja bi te molila da kabalistički usporediš ljudsko tijelo i drvo života i da nam kažeš na koji način, na čemu je baziran energetski rad sa kabalom. Energetski rad sa kabalom je područje koje ja najviše volim, jel? Znači, ono aktivira... Zato ti jesi da, moj da, gost. Da, da. Dakle, energetski rad podrazumijeva aktiviranje i otvaranje svih tih tajnih središta moći u našem tijelu, jel? Znači, sve to sakriveno je u nama. Mi smo u stvari jedno prekrasno drvo u Božjem vrtu. Jel? Ali znači, i znanja i mudrosti... To znači da prevedemo malo, da prizemljimo za sve naše gledatelje. Aha. To je buđenje naših potencijala. Tako je. Naime, često se dogodi da čovjek proživi cijeli život, a da to nije ne iskoristio niti 3% svojih potencijala. Je. Znači, to je spoznaja samog sebe. Možemo reći da je to samorazvoj, ali taj samorazvoj na koncu završava u spoznaji da smo dio Boga. Jel? Znači, ima i tu visoku mističnu notu. Inače, u toj zemaljskoj razini, kada aktiviramo sefirote, mi postajemo zdraviji, sretniji, sposobniji, uspješniji, bogatiji. Znači, sefiroti se bave, oni su božanske emanacije, znači bave se svim područjima našeg života. Od znači, 10 sefirota na drvetu života su 10 kvaliteta da. Božjeg imena, jel? Tako je. Dakle, to je ono... Budi ljubazna. Mm-hmm. Ja znam da je to užasno iscrpljujući rad. I mudrost, i moć, i inteligencija. Dakle, to su sve božanske kvalitete ili svojstva Božjeg imena. A čovjek je stvoren na sliku i priliku Božju. Dakle, energetski sve svakako. Te kvalitete može aktivirati u sebi i iz sebe. Da. Znači, možemo pokazati kako to izgleda, jel? Znači, pa ćemo reći da je ovo ljudska glava, ovo su uši, znači zamislimo tu glavu, znači ovo je tijeme, pa onda imamo uši, pa onda imamo ramena, jel? Pa imamo tifaret ili taj dio gdje je recimo inače u reiki, u solarni pleksus ili treća čakra. Jel? I zatim na bokovima se nalaze 7 i 8. Spolni organi 9 i naša stopala ili malkut 10. Znači, to je u stvari unutra, zamislimo čovjeka, jel? I imamo čak i jednu slikicu ovdje tu u kabali. Ima jako puno knjiga o kabali. Jedna od njih je izuzetno dobra od Nigela Havensa, Kabala novog doba. Gdje ćemo pronaći tu slikicu gdje je baš čovjek, jel? Tako da vi znate, znači dotaknite svoje tijeme, pa dotaknite uši, pa dotaknite ramena, pa područje solarnog ili želuca, jel, ili solarnog pleksusa, ili recimo treće čakre, jel, tu odmah ispod prsiju, ono nešto gdje nam je želudac. Zatim naše bokove, spolne organe i stopala. Jel. Tako ćemo najlakše imati nešto od cijele ove emisije, jer ćete shvatiti gdje se nalaze ta područja koja ljudima omogućavaju, ako ih aktiviraju, da ostvare maksimum svojih potencijala. Jel? Jedan od njih je naša strast za učenjem. Jel? Ili, znači, možemo aktivirati bilo učenje, možemo, znači, studentima pomoći ili učenicima da lakše završe studij. Možemo omogućiti ljudima, jel, da razviju taj svoj ekonomski potencijal, da postanu dobri trgovci, da znaju uspješni poslovni ljudi, pa postoji menadžerski tečajevi i tako. Ili recimo razvijanjem tifereta, to je razvitak, najviše se ide u razvoj tifereta, jel? Koji je središte drveta života i omogućava nam uvijek rast.
Nema, znači to je čista centriranje ili dakle, harmonizacija. Nakon kabalističkih obreda nema više stagnacije. Može se ako ići samo na više. Tako, ako je aktiviran Tiferet, onda da. Znači on je uvijek rast i cvjeta, to ja zovem. Jel? Znači uvijek rast i uvijek nove mogućnosti, uvijek spoznaje samoga sebe kao maksimuma svog samorazvoja, svojih potencijala, normalno ako se bavimo duhovnošću, onda i tu spadaju i božanske moći i kvalitete, jel? Koje normalno da podrazumijemo moramo prvo i osnovno reći da je kabala jako teška baš zato što na neki način u sebi uključuje da čovjek mora biti dobar, moralan i pošten, radin, savjestan. Pa onda recimo kad gledamo Židove možemo jako dobro shvatiti da su oni aktivirali naročito taj novčarski potencijal u sebi. Jel? Znači oni su na neki način se posvetili tom sefirotu. Jel? Ali i liječništvo. Sigurno. Među njima je liječničko zanimanje vrlo, vrlo filozofi cijenjeno. Su veliki, znači Freud, Fromm, znači sve ono u krajnjoj liniji. Ljudi koje mi poštujemo i cijenimo na zapadu vrhunski su u stvari Židovi. Jel? Dakle, vjerojatno su i vježbali ove tehnike, jel? Pogotovo Jung koji je jedan za mene recimo jedan od najboljih psihologa koji u krajnjoj liniji i tumači i tarot i pokušava objasniti apsolutno sve što u sebi sadrži drvo života na jedan psihološki način. Jel? Nažalost, za Freuda možemo reći da se zaustavio na području druge čakre, jel? Ili u Malkutu i Jesodu. Imao sam nerazriješenih problema da. I ali u to odnosu je već prema vlastitom ocu. I normalno. Ali on nam je pojasnio baš čovjeka, jel? Da. Znači, ipak je napravio jako, jako veliki... Jung nas je vratio na mističnu stazu, jel? I normalno u Tiferet. Mm-hmm. Samo možemo rasti i samo u stvari možemo napredovati i razvijati se, jel? Skroz do maksimuma svojih mogućnosti, jel? Budi ljubazna, ja znam da je energetski rad kabalistički užasno iscrpljujući. Je, dosta je da težak. Je vremenski rastegnut, da se to ne može napraviti recimo u jednoj seanci, pa sad smo mi gotovi, a ti idi doma i čekaj da se nešto dogodi. Da se dogodi. Mene zanima, možeš li ti kroz taj rad privući na sebe neke negativnosti? Ako možeš, kako se čistiš, kako se štitiš? Jer nemali broj ezoterijskih radnika je zapravo imao kraći životni vijek upravo zbog toga jer se nisu napornog znali rada. Štititi, jer su preuzeli puno toga negativnog u svom radu sa bolesnim stanjima. Sa... Dakle, na sebe, jel? Da. Reci mi koliko, recimo, jedan zaokruženi kabalistički ciklus energetski traje u tvom radu? Pa ovako, najviši vid tog, osim recimo tečaja kabale, koji u principu neki početni traje 3 mjeseca, ali jedan puta tjedno, odnosno kabala se proučava, ja konkretno ju proučavam 7 godina. A mogu reći da sam negdje na početku, jel? Nitko ti neće vjerovati. Da. Ali ona se proučava cijeli život i to je i stil života, stil i način života, jel? Ali recimo neki vrhunac kabalističkog rada u sve ostale tehnike, ja sam učitelj 6 tehnika i majstor 15. Znači sve sam to negdje ugradila, ali je bit u stvari u tom kabalističkom obredu koji traje 33 dana. 33 dana. Da, simbolički Isusov broj. Kako ti izgledaš nakon 33 dana? Pa to užasno energetski iscrpljuje. To je stvarno dosta iscrpljujući rad. Energetičar mora biti dovoljno jak i nikome ne savjetujem. Ja isto radim sa jednim kolegom energetičarom. Znači, najbolje spajanje muške i ženske energije, jel? Znači, sa jednim kolegom koji ima yang, ja imam yin, dakle, u stvari vodimo energiju, dakle, jako dobro se nadopunjujemo. I održavate ravnotežu. Održavamo ravnotežu i harmonizaciju. Tako je, da ne budemo niti preblagi, niti prestrogi, znači da znamo harmonizirati to, da faktički stvarno radimo iz Tifareta, jel? Sami tretmani i obredi zahtijevaju dosta čišćenja. Evo, ti sada razdvajaš tretman i obred.
koliko tretmana, obred očito traje svih 33 dana. Da, da. A koliko tretmana i kako su raspoređeni u ta 33 dana? Tretmani znači da je potrebno da osoba fizički prisustvuje. Jel? Mm-hmm. Dakle, to mi zovemo tako zvano fizičko skidanje, jel? Ili čišćenje. Osoba je negdje obavezna doći 10 puta, znači baš na taj fizički tretman. Mora prisustvovati osobno tretmanu, a ostalo se... Budi ljubazna, ako je osoba teško bolesna, ima karcinom, da. Ima AIDS, ima bilo koju drugu zločudnu bolest, isto uzimaš takve ljude u takav program? Da, da. Ovaj mjesec imamo 7. Sedam karcinoma. Kako se ti osjećaš s obzirom da je to... Prošli tjedan sam možda malo bila iscrpljena. Prošli tjedan, ali dobro, sad je ok. Jel? Dakle, čim prođe ta prva faza, najgori je prvih recimo 7 ciklusa, jel svaki dan po jedan ciklus, dakle ciklusa su 33. Ja sam to nekako osmislila. 33 je broj Isusovih godina i života i to je meni negdje bilo nekakav najlakši način da ja zaokružim taj jedan ciklus. Jer prije sam pa možda nešto energetski bila slabija pa sam to radila 3 mjeseca, ali sad se to svodi na 33 dana. Jel? Najteži je prvi tjedan ili ako je još teži slučaj prvih 10 dana. Imaju li klijenti dok pacijent koji su u programu isto reakciju tih prvih dana? Znači, dođe do pogoršanja? Uplaše li se? Ne, uglavnom ne. Jedino u mojoj praksi možda 2 slučaja, ali samo epilepsije. Jel? Znači, može eventualno doći ne do naglog pada epileptičnih napada. Znači, ako osoba ima svakodnevne napade, ma svako dođe sa nekim očekivanjima. Znači, oni očekuju da kad uđu u sam proces, da će već recimo za tjedan dana... Aha, da odmah rezultate. To je nemoguće, pa to svi znamo. Znači, potrebno je ostvariti kontakt sa osobom, međusobno povjerenje i da ona prihvaća sve što dobiva. Jer samim obredom skida se i karma, ona je iscijeljena. Potrebno je vrijeme... Događa li se, recimo, da ti dođe klijent za kojeg su tvoje energije prejake? Da, ali onda se osoba dorađuje. Aha. Znači, ona se dorađuje i mora razumjeti... Znači, doziraš. Tako je. Dozira se i mora razumjeti što se događa. I ako se ostvari taj kontakt, jel, onda nema problema za obred. Ako ne uspije doći do tog kontakta da je osoba protočna i međusobnog povjerenja, onda je vrlo teško ostvariti puni potencijal obreda, jel? Da dođe do ostvarenja onoga što smo zaplanirali. Jel? Tako da recimo mi je teže uspostaviti kontakt sa roditeljima malih pacijenata koji recimo imaju epilepsiju. Aha, pa dođe dijete od 4 godine. Smetnja zapravo. Na neki način. Dođe dijete od 4 godine, meni je teže ostvariti kontakt, recimo osoba ipak mora nešto raditi na svjesnoj razini. Jel? Znači, ako je se počiste čakre, otvore se efiroti, počistio je se polje, aura i proširi polje. Osoba mora biti svjesna, znači da ona recimo jednostavno aktivira polje da se obrani od svega. A to ja recimo malom pacijentu ne mogu reći. Ja mogu eventualno reći da zamoli Anđela da mu pomogne. Ja? Znači, ipak se traži određena svjesnost osobe, jel? I sudjelovanje. Znači, recimo evo sada, mi je čak mali pacijent od 4 godine bolje reagirao. Imala sam samo 2 slučaja gdje je trebalo 2 godine da recimo dođe do potpunog iscjeljenja epilepsije. A recimo u ovom slučaju su mi više bila smetnja roditelji. Koje sam morala inicirati da djetetu daju tretmane da bi oni shvatili o čemu se radi. Jer je Leo reagirao prihvaćajući jednostavno. Znači, oni mene zove teta Ivana. Teta Ivana, super, sad ćemo se mi igrati. Jel? Dakle, i mi smo cijelo vrijeme, u stvari je to bila neka vrsta igre. Zapravo se on odmah adaptirao na ono što se radi. A oni su recimo očekivali da će to odmah prestati. Jel? Mislim da će doći do rapidnog poboljšanja. Jel?
Znači, ne mogu ljudi odmah očekivati. Energije traju 33 dana, ali se to može, recimo, sam proces iscjeljenja produžiti na 3 mjeseca do 6 mjeseci. Znači, i dalje energije traju. Ja obično to povlačim paralelu sa kutijom mlijekova. Ma ne možeš popiti odjedan put cijelu kutiju da bi brže ozdravio. Da, da, tako je. Ma nema, to je smiješno. Da. Zašto bi drugačije bilo u energetskom radu? To me zanima, u tih 33 dana kad klijent odradi tih 10 fizičkih posjeta i kad ti i dalje radiš, da li ti u meditaciji vidiš tog klijenta? Da, vidiš dokud je stigao, u kojoj je fazi? Da. To mi je fascinantno. Da, to je taj rad na daljinu. Kroz tih prvih 10 dana se ostvari komunikacija sa klijentom na daljinu. On je svjestan da se radi, on čak osjeća, možemo se čak dogovoriti, vrijeme rada, jel? Ili ako imamo apsolutno povjerenje, on točno znade kakvi su pomaci. Bi li bilo to dobro da klijent u to vrijeme kad ti radiš na njemu legne u neki opušten položaj? Neki puta se dogovorimo za to, ali ne. Zato je potrebno tih 10 prvih, ostvaruje se kontakt i onda recimo ako radimo na emotivnom tijelu, jel? Znači recimo sređivanje emotivnih odnosa i tako dalje, jel? Da se iscijeli emotivno tijelo, onda već takvi pomaci budu za 10 dana da recimo se stvori apsolutno povjerenje između terapeuta i onoga koga se tretira, jel? Tako da na neki način onda se čujemo samo telefonom, jel? Kako se ti osjećaš kad, ja znam da u svakom energetskom radu dođe do, prva reakcija je možda pogoršanje jer se uzburkaju sve energije. Da, da. Kako se nosiš sa skepsom ljudi koji se možda uplaše te prve reakcije i nestrpljivi su, ne mogu čekat da zapravo oporavak započne? Da. Zato je i potrebno u početku, jer tih 10 fizičkih susreta, da se ostvari ta jednostavno to povjerenje i taj protok energije i puno prije. Tako je, tako je. I onda oni, recimo, već na neki način se stekne povjerenje nakon 2 ili 3 tretmana. Tako da ako slučajno, zbog relativno naglog procesa iscjeljenja, dođe eventualno do pogoršanja koje u stvari nastupa kao, na primjer, znak iscjeljenja, jel? Postoji to međusobno povjerenje i osoba me nazove, kao recimo jučer Edi, jel? Koji dakle, on je ovisnik o opijatima, jel? I to je jako teški, koji mi je rekao, au, imam grižnju savjesti. Ja sam rekla, nemoj mi više pričat, znam, sutra je novi dan. Ali recimo, dulje razdoblje nije bilo, jel? Dakle, tu postoji taj jedan prijateljski odnos. Ali to je odnos. Već velika stvar, velika, da je on tebe nazvao. Velika. Rekao je da prvi put vidi priznao, svjetlo. Da je to podijelio da. S nekim. Dakle, popustio je u trenutku slabosti. Da, i to smo tak nazvali. Nema, to je bilo i prošlo, danas je novi dan. Znači, odmah uvijek je danas, uvijek je novo. I uvijek se događaju nove stvari. Bitno da pacijent koji prolazi taj proces iscjeljenja, da ga jednostavno prihvati maksimalno koliko može. Jel? Dakle, nekome će se eventualno vrijeme odužiti, a neko će već za 10 dana, 15 dana imati rapidni pomak, tako da već do kraja obreda bude stvar riješena. Jel? Isus Krist se u svom rukopolaganju i iscjeljivanju zapravo koristio kabalističkim znanjem. Je, je. Da, on je već sa 12 godina propovjedao u hramu, a niko nije mogao propovjedati ko nije, kako ja to kažem, znao Stari Zavjet na pamet. Točno. Da. Tečaj kabale. To počinje negdje 15. To je učenje teorije, je da. Tako? Na tečaju kabale ja uvijek radim praksu. Znači, na tečaju kabale ljudi će dobiti priručnik koji će pročitati. Jel? Imam jednog kolegu s kojim surađujem i koji njima na neki način, dok energetičar provodi energiju, jer vrlo teško je istovremeno provoditi energiju i raditi teoriju. Jel? On njima ispriča što koji sefirot znači šta. Ja vodim meditaciju, čistim i otvaram. Ti automatski energetski, znači, pratiš to predavanje. Uvijek praktičan rad. Da. Uvijek praktičan rad.
U svakom slučaju mislim da ljudi koji dođu na tečaj već imaju nekakva znanja ili su eventualno došli riješiti neki problem. Pokušavaš mi reći zapravo da ljudi već kroz tečaj prođu kabalistički obred. Da, prođu. Znači dobe aktivaciju najmanje tifareta. Dakle, znači dobe u stvari harmonizaciju. Znači one dobe harmonizaciju na maksimum svojih ostvarenja, jel, samo spozna, jel, pa im se onda otvaraju vrata na neki način, jel, da oni shvate da imaju puno veće potencijale, da puno toga više mogu ostvariti u životu i nema onoga pada. Znači, postigne se neka harmonizacija njihovog tipa. I uvijek ih pitam jesu li baš došli na mistiku, znači na duhovnost, jel, i tu su onda znam da će ići dalje i da će dolaziti na meditacije. Ili su došli eventualno iz radoznalosti ili su došli riješiti neki problem. Uvijek volim riješiti neki problem. Jel? I mi općenito, recimo, kažemo... Tko su bolji učenici? Oni koji su došli riješiti neki problem? Ti su najbolji. Ili oni koji su zbog mistične strane kabale došli? Oni koji su došli zbog mistične strane kabale su prekrasni. A oni koji su došli i riješiti problem su uporni. I oni stvarno riješe problem. I zapravo negdje podržavaju jedni druge. Točno. I podržavaju jedni druge. Naime, događa se da recimo neki ljudi koji su došli riješiti problem i ostanu i idu dalje jer su problem riješili, ali su sad shvatili da mogu riješiti i još neke druge stvari, a u ostalom i za vole duhovnost. Da mogu više ni ne upadati u probleme. Da. I da mogu zavoliti duhovnost. Mm-hmm. To je ono što je, recimo, jedna lijepa nagrada onome ko vodi tečaj. Kako ja volim sve povezivati međusobno, vidim da si ti povezala anđele i drvo života. Da. I to mi je prekrasno, pomalo liči na moje povezivanje tarota i kabale, ali zapravo hoću reći da je sve međusobno povezano. Sve. Bili mi toga svjesni ili ne bili? Apsolutno, to je taj holistički pristup sagledavanju našeg života, cijelog svemira, naše planete. Sve je međusobno povezano. A sad recimo da lakše gledatelji shvate, jel, tu je nacrtan čovjek gdje se vidi kako su smještene. Znači, na vrhu glave, onda imamo uši, ramena, želudac, bokove, spolne organe i stopala. Jel? Tako će i teći meditacija. A što se tiče anđela, možemo reći, možete nazvati... Možeš mi sekundu dopustiti da podsjetim naše gledatelje da još uvijek se mogu javljati za altera ako ga žele, a ti nastavi sa anđelima. Recimo, kao što znate, moje omiljeno područje su anđeli. Inače, u ezoteriku su alternativnoj medicini. Sam pisala i o anđelima i o drvetu života, pa sam to i povezala. Jel? Dakle, imate jednu tablicu gdje vam sve piše i to pišem u 5 nastavaka, jel, o tom tečaju. Inače, koju god tehniku ljudi odaberu, oni se na neki način susreću sa nekim kabalističkim dijelom, znači baš specijalnim područjem drveta života, evo, sa nekim sefirotom. Meni počinje uskoro škola tarota. Nema šansi da ljudi prođu kroz školu tarota, a da ne prođu korespondenciju sa kabalom. Tako je. To jest međusobno, znači, nema uopće područja gdje se... Jer je to onda manjkavo znanje. Tako je. Naime, kabala je starija od tarota, tarot je nešto mlađi, mada vjerojatno i jedno i drugo stiže iz starog Egipta. Tako je, vjerojatno smo sve negdje, veliku većinu znanja i mudrosti stekli iz starog Egipta. Da, meni je uvijek zagonetno zašto moderni Egipćani ništa od tih starih znanja ne znaju. I ono malo što imaju u Kairu u muzeju. Da. I nažalost, mnogi ljudi koji odu na turističko putovanje u Egipat i odu u piramide budu razočarani jer očekuju vjerojatno od Egipćana da imaju neku mudro znanje, sve ono što su pročitali u knjigama. I onda mi dođu i kažu,
nevjerojatno, oni uopće ne liče na njihovu percepciju Egipćana. Da, ali to nije ista ba, rasa, da se mi razumijemo. Moramo i to objasniti. To bi bilo barkanje, je li? Da, znači da su stari Egipćani ostvarili neku vrstu uzašašća. Napustili su naš planet, znanje i mudro su nam ostavili. Ja? Uh-huh. I mi smo tu da se time koristimo u najvećem mogućem obimu. Inače, sefiroti su povezani sa hijerarhijom anđela, jel? Znači u Malkutu, u našim stopalima, koji su inače smeđe boje, jel, nešto su nam boje različite od reiki boja, smješteni su ono što mi zovemo anđelima. To su naši anđeli pomagači, jel? Dakle, obični anđeli s kojima mi možemo komunicirati, jel? U našem jesodu ili spolnoj čakri ili području gdje se nalaze naši spolni organi, koje prekrasne ljubičaste boje, inače u reiki imamo tjemenu čakru ljubičastu, se nalaze arkanđeli. To je već dosta visoki znači red frekvencija, jel, taj anđelski red, koji je zadužen baš za planetu Zemlju. Ali meni je to razumljivo. Pa znaš li kolike energije su potrebne da se stvori jedan život? Strahovite. Jednako velike koji da. Kad nas život napušta, ali to su užasno velike energije. Onda nije čudo da se tu motaju arkanđeli. Mislim, tako treba pripomoći taj nastajući tako život. Je. I to su i oni, tu su smješteni i oni, recimo, arkanđeli s kojima mi znamo, jel? Dakle, to su Rafael, Gabriel, jel? Da, sa kojima masa ljudi u stvari na neki način kroz molitve ostvaruje kontakt, jel? Zato je moguće neplodnost, recimo, iscijeljivati na ovakav energetski način, jer u biti to jeste energetski poremećaj. Da, to je energetski poremećaj. Uglavnom, sve naše bolesti i naša klasična, draga medicina, dolazi do tog zaključka. Da su sve bolesti psihosomatske. Nešto im je dugo trebalo. Moraju se vratiti Paracelsusu. On je bio mistik, da. Kralj liječnika. Je, je. Čovjek koji nema vjere, koji ne gleda u lice Božje, ni u svijetu ne može Bog zna šta napraviti. Nažalost. Svi veliki znanstvenici su na kraju se ispostavilo da su bili i veliki vjernici. I veliki vjernici, bez obzira da li su oni mistici. Poštovali biološki lik, znači u energetsko utjelovljene u ljudsko tijelo, ili recimo u samu silu. Ljudi samo gledaju kojoj vjeroisto povijesti pripada, međutim doživljaj Boga ne spada u ni jednu religiju. Točno. Jer je Bog iznad svake religije. Upravo i možemo to. Spomenuti religije su ljudi Einsteina. Stvorili, je. Na neki način, to je neki, recimo da nas religija usmjerava u tom domeni, recimo 10 zapovjedi, ne ukradi, ne laži, usmjerava neko naše ponašanje, znači disciplinira čovjeka, jel? A sama spozna ljubavi i pogotovo božanske ljubavi je negdje iznad svega, pa možemo spomenuti Einsteina, za koga možda malo ljudi koji upravo gledaju emisiju mogu znati šta je on imao zapisano u svojoj kutiji, jel? Dakle, kada je umro, to je nađeno, inače njegovi suradnici su znali. Imao je napisan papir gdje je pisalo ja vjerujem u Boga. Znači, taj koji je, u stvari možemo reći, kanalizirao i imao spoznaju što je brzina svjetlosti, jedan od najvećih umova i na kraju krajeva ispoljenja inteligencije na planeti Zemlji. Jel, koji pa i naš Tesla je bio veliki Tesla, mistik. Vrhunac, da, da. I isto se ne zna dovoljno, jel? Isto se ne zna dovoljno. To su zagonetne figure koje su dio darova poklonili svijetu. I poveli čovječanstvo naprijed, da, jel? Da. A isto tako su bili na neki način imali tu svoju percepciju, pa ćemo, ako znamo što su sefiroti, reći da su imali jako dobru vezu sa keterom ili jako dobru vezu ajde, sa tjemenom čakrom. Ajde, daj dođi, ja moram do uha doći, meni treba anđeo za taj dio. Tako je, ma bravo. Znači, idemo na lijevi bok, pa ćete se možda sjetiti da su Isusu u stvari Bog također proboli, jel? Popijem, da. Znači da su mu u stvari da željeli provjeri, je li mrtav? Uništiti, jel? Dakle, povrijediti tu čakru koja je na kraju krajeva spašavala čovječanstvo. Znači, na našem lijevom boku, koji je narandžaste boje, nalazi se poglavarstva. Zatim imamo desni bok, koji je zelene boje, nalaze se vlasti. Znači, to je hijerarhija anđela. Znači, imamo ove naše obične anđele, arkanđele, pa poglavarstva, pa vlasti. Zatim imamo u pleksusu, koji je žute boje, se nalaze sile. Na našem lijevom ramenu, koji je crvene boje, dakle u našem sefirotu Gebura, nalaze se gospodstva. Jel?
Zatim na našem desnom ramenu koje je plave boje nalazi se prijestolja i molitva Majci Božoj glasi uvijek, znači kraljica prijestolja moli za nas. Znači ona se nalazi na desnom ramenu koje je odlika milosrđa. Jel? Dakle ona je milosrđe, onda imamo, gledaj sad, lijevo uho, koje tebi uho bi trebalo iscjeljivati? Lijevo uho, molim te, kerubini, da, svi kerubini, sjednite tu. Da, kerubini, zamolit ćemo i onako na meditaciji, aktivaciju, znači bine, znači kerubini da ti pomognu u iscjeljenju. I onda imamo desno uho, sive boje, to je naš hokma i nalaze se serafini. A reći ćemo da našeg svetog Franju kažu da je on serafski anđeo, da je vjerojatno otišao na tu nebesku razinu. Da, kažu da je razgovarao sa životinjama, sa cvijećem. Da. Današnji ezoteričari bi ga stavili kao rodonačelnika. Pa je, on je zaštitnik prirode inače. Jel? A bio je strahovito visoki mistik. Ne znam da li naši gledatelji znaju, ti vjerojatno znaš da je on dobio Kristove rane. Jel? Znači da je poznati stigmata. Da, da. Znači on je u tom, kažu, serafskom području nebeskog dijela i normalno keter pripada Božjoj emanaciji, bijele boje je i nema. Znači on je iznad svih anđela, iznad svega. Jel? Znači to su nam bili anđeli povezani sa našim sefirotima i kad ih aktiviramo vrlo često, dakle to je taj duhovni ili mistični rad, kada aktiviramo i anđele, spojimo ih i kada ljudi mogu recimo komunicirati sa anđelima, to je ta recimo visoki vid meditacije, tebi ćemo u svakom slučaju aktivirati kerubine. Molim da ti pomognu te. Da se tvoje lijevo uho iscijeli. Ja? Naši gledatelji ne znaju da sam ja jedini gluhi voditelj. Pa i nisi baš gluha. Njih koji put ne čujem, kad ja njih koji put molim da ponove, da. Evo ovaj put ih molim za razumijevanje. Da, da, da. Znači lijevo uho ti eventualno možda malo slabije čuješ. Ne, ja na desno zapravo ne čujem, a lijevo tako malo šteka. Dakle, to je stvarno, ok, moraju ti, dakle, meni znači, kerubini i serafini ti moraju pomoći, jel? Ja? Dobro. No dobro, ja se s tim dobro nosim. Sigurno. I ja mislim da anđeli imaju negdje većeg posla osim oko mene. Budu se oni i kod tebe zaustavili. Ali ja će imat slobodnog vremena, nek svrate. Tako je, tako nešto je. Nešto drugo sam te htjela pitati. Sad kad gledamo ove korespondencije, vidimo da su to zapravo užasno jake energije se pokreću i onda nije čudo da se to mora malo u vremenu rastegnuti, taj obred dozirati. Da bi ljudi u stvari mogli propustiti. Jel? Ja njima aktiviram sefirote, počistim ih, jel? Da bi energije mogle proći, da bi se recimo, jel, dakle, dogodila iscjeljenja, ozdravljenja. Jel? Jer dakle, si ti tu skupila sve anđelske zborove, čovječe Bože. E, tako, viš kak mi je lijepo. Pokrećeš nebo i zemlju, da, kako se ono mene kaže. Pokreće, prolazi kroz mene, da, da. Da. I često puta su stvarno naporne. Događa li ti se u radu da imaš prejaku reakciju na drugoj strani? Ili da tebi pozli nakon takvog rada, nakon rada sa tako jakim energijama? Zna mi se dogodi da recimo ljudi imaju prejako čišćenje. Jel? Znači to treba onda ublažiti i uvijek se dogovaramo. Jel? Uvijek pacijenta pitam da li ste dobro, jel? Odnosno klijenta. Da li se dobro osjećate, da li je u redu. Čim osjetite nešto, recite, odmah ćemo prekinuti. Jel? U početku, dok sam još bila naivna, onda sam nekako uživala u energijama. Jel, da, to je bila da, da. Malo više igra nego ozbiljan rad. Ne, nego onda ne, onda si zadivljen time, onda ti je to super. Jel? Ljudi se drmaju na stolcu ili padnu, zaspu, onda ti je to bilo super. Međutim, onda poslije vidiš u stvari kad preuzimaš blok i trebaš ga transformirati, da osoba doslovce ne može propustiti tolike energije, onda se i ja strahovito naprežem. Jel? Pa onda treba recimo znači dosta čišćenja. Jel? Dakle, iza toga se osoba treba čistiti. Je li se dogodilo da tebi pozli ikada? Jedan jedini put, i to sam recimo imala problema sa trećom čakrom, gdje u stvari nisam znala koji je glavni problem klijenta i koji
šta u stvari vadimo iz karme. Jel? Mm-hmm. Znači, bio je preja, osoba je previše očekivala, ja sam se previše otvorila, previše sam dala, u to vrijeme nisam imala suradnika. Previše si ranjiva bila, previše izložena. Nisam imala suradnika koji bi mi lijepo rekao, dakle, ja tu propuštam energije milosrđa, a onda me zaustavi po energijama mm-hmm. ili discipline ili pravde, dovoljno je ovoliko. Mm-hmm. Jel? Mm-hmm. Dakle, kada se iscijelitelj previše otvori, on može u stvari na sebe navući jel, dosta blokova koje moraju proći kroz njega i koje mora transformirati. Tako da imamo slučaj našeg pokojnog Branka Aleksandra koji je u stvari umro od trećeg srčanog udara. Jer je sve transformirao preko srčane čakre i očito se previše otvarao. To je to preveliko milosrđe o kojem ti pričaš. Da, da, previše se otvarao, a vjerojatno nije imao prave eto tako mehanizme zaštite, jel? A možda je bio i predobar čovjek, jel? Pa jednostavno nije mogao zaustaviti, jel, protok energije bez obzira što bi pacijent tražio od njega, jel? I na kraju krajeva onda se to sve sjedne na naše čakre, na naše sefirote i zablokira nas. I onda nam treba recimo sat ili dva, neki puta i više, da se počistimo od svega toga. Znači, od nakupina. Znači, mi smo negdje tu ko profesori. Ne smijemo raditi dulje od 4 sata i nam treba 4 sata da se počistimo. Ja? Ali čekaj malo, svaki radnik koji radi na prljavim poslovima ima zaštitnu kutu. Uh-huh. Imaš li ti svoju zaštitu kad moraš raditi sa tim nekim teškim stvarima uh-huh. koje vadiš iz karme, iz... Mm-hmm, je. Recimo ovako, moja zaštita su dakle, ti zvjezdani nivoi sa kojima ja radim i sa mojim vodičem. Naime, on mene doslovce obavijesti. Jel? Dakle, to je slučaj koji sam ti već ispričala. Prvi puta kada mi je došla klijentica koja ima AIDS, ona je samo rekla da ima pad imuniteta. Kak ja to osjetim? Jel? Znači, stavim ruke, imala sam osjećaj kao da sam u trnje ušla. U tom času sve jače i jače frekvencije u meni otvaraju. I onda sam došla i do zvjezdanih nivoa i idem dalje, širim polje i samo spontano je kažem, jel dakle obavijestio me vodič i pitam ju imate li vi AIDS. Na što je ona počela plakat, e sad to moje milosrđe, tu je problem. Onda sam ja nju ugrlila još i rekla je da ima. I aha, onda ti dakle, strahovi čovjeka. Dakle, ti si isto potencijalna žrtva srčanog udara jer... Pa da, tu negdje. Jer nemaš zapravo korektiv. I zato nemam je za korektiv, tebe dobro da radiš u paru. Je. Zato mi moj kolega Ivica pomaže i to je jako dobro. Znači, on kaže, Ivana, mislim da bi bilo dosta. A ja kažem, dobro, okej. Znači onda ali negdje... poslušaš, jel da? Poslušam jer je to potrebno. Dragi gledatelji, mislim da bi vas sigurno nešto interesiralo, pa nas nazovite. Interesira li vas zdravlje, novac, ljubavni problemi, evo tu je i Rida, sve će vam reći. Bude ljubav, reci, večerašnja meditacija će biti vezana uz kabalu, jel? Da. Biće jednostavno vježba kabalističkog križa, malo ću vam potvarati, počistiti sefirot, eto. Aha, moja biće uka zgodno. Je li? Da. Tvoje, lijevo. Hoćemo li hihotiće prije toga? Super bi bilo. Joj, već je 10 sati. Da, ajde ti nas malo Bože, rashihoći. Bože, kako je ova emisija prošla strašno brzo. Pa ćemo onda. Da? Znači, sada sa hihotićima možemo u stvari malo počistiti tifaret, jel? Znači, stavit ćete ruke tu ispod prsiju, oba dvije, jel? Ovako, super, eto. I možemo početi, jel? Znači, malo ćemo očistiti, pa krenimo, jel? Znači, gledatelji mogu jednostavno vježbati. Znači, jednostavno, doslovce, otpuštanje svih tih blokova mogu zamisliti da im se otvara jedan prekrasni, da se tu ispod njihovih ruku nalazi jedna prekrasan cvijet. Evo, to je meni uvijek najljepše. Jel? Znači, prekrasan cvijet koje treba rascvjetati
Ili recimo jedan prekrasan uspavani anđeo, kako kaže maloj djeci. Aj sad ti zamisli da tu pajki jedan anđeo, mali, on se baš budi, onako nježno, otvara svoje okice, širi krila, jel, i on se jednostavno budi, naš tifaret, da mi budemo harmonizirani u zdravlju, miru, sreći i zdravlju. Jel? Dakle, tom nekakvom miru koje nas može opustiti, vjeri da će sve biti dobro i da smo sposobni ozdraviti, da smo sposobni primiti božanske energije, anđeoske iscjeljenja, ozdravljenja, rješenja naših problema, jer smatram da je jednako važno stvoriti si i raj na zemlji. Znači, jednako je važno da mi budemo ovdje u dobroj emotivnoj vezi, zdravi, u dobroj emotivnoj vezi, u miru sa sobom, uspješni, sa dovoljno financijskih sredstava, zaposleni, jer i raj postoji na ovoj zemlji. U miru s Bogom, sa sobom, tako i je, sa svijetom. Možemo krenuti, Sa meditacijom. Evo, dragi gledatelji, već znadete, nadam se da ste zapamtili sličicu, kako ona izgleda. Jel? Znači, imamo tu jedan sefirot, pa na oba dva uha, pa na oba dva ramena, pa ovdje u području želuca, pa spolni organi, oba dva naša boka i stopala, jel? Gdje je naše prizemljenje? U malkutu. Eto, pa ćemo i opustite se, pa ćemo krenuti sa meditacijom, jel? Znači, potpuno ste mirni, opušteni u svoje fotelji. Kreće jedna prekrasna glazba, nadam se da ju čujete, jel? Počnite, molim vas lijepo, ritmički disati. Znači, udah, izdah. Udah, izdah. Udišete mir, svjetlost, ljubav, zdravlje, sreću. A izdišete kroz stopala, kroz malku, sve ono što vas opterećuje, sva vaša depresivna stanja, težine, bolesti, neuspjehe, nesigurnosti. Ja? Nakon opuštanja i ritmičkog disanja, spustite svoju svijest do stopala. Stavite svoja stopala jedno do drugoga. Zatim dignite ruku, bilo koju, lijevu ili desnu, i zamislite da njome dotičete bijelu, veoma sjajnu točku svjetlosti iznad svoje glave. Zatim lagano spustite svoju ruku prema čelu, zamišljajući kako iza vaše ruke ostaje svjetlosni trag i kako se svjetlo seli prema vašem čelu. Nakon toga odvucite tu svjetlost prema svom solarnom pleksusu. Ostavljajući ruku u ovom položaju, zamislite da se svjetlo spušta sve do malkuta, sve do vaših stopala, a ruku ćete ostaviti u tifaretu, znači na vašem trbuhu. Sada svojom drugom rukom dodirnite desno rame. Zatim odvucite svjetlost do lijevog ramena. Sada sklopite ruke pred svojim grudima i zamislite kako vas ogrnju anđeoska krila. Poželite si zdravlje, sreću, mir. Sada zamislite kako je sefirot iznad vaše glave, keter, prekrasni, rascvjetani cvijet bijele svjetlosti. Spustite tu svjetlost u svaku stanicu svoga tijela, u svako svoje uho, lijevo i desno. Zamolit ćemo serafine i kerubine
da vas iscijele na biološkoj, emotivnoj, misaonoj, duševnoj i duhovnoj razini. Osjetite kako vas iscijeljujuća zlatna energija ispunjava cijelu vašu glavu, kako vas smiruje, pozdravlja i iscijeljuje. Zatim spustite tu zlatno-žutu, bijelu, prekrasnu blistavu energiju u sefirot koji se nalazi negdje tu gdje ćemo reći ja sam. To je ne sefirot dat, sjedište naše duše na neki način, svih naših sposobnosti. Zatim spustite tu bijelu, blistavo-zlatnu, iscijeljujuću svjetlost u tiferet, znači u želudac, pa ju proširite u lijevi i desni bok. Zamislite kako vas okružuju anđeli, serafini, kerubini, prijestolja, gospodstva, sile, vlasti, poglavarstva, kako vas ozdravljaju, donose vam mir, rješenje vaših problema, ozdravljenje, radost života. Poželite si radost života. Dozvolite da vas obgrle anđeoska krila. Zatim spustite tu energiju u jesot, područje vaših spolnih organa, pa u sva stopala. Cijelo vaše tijelo ispunjava blistavo bijela zlatna energija. Svi sefiroti zrače onoliko koliko ste sposobni primiti, onoliko koliko ste u stanju sebi poželiti zdravlja, sreće i uspjeha. Zlatna iscijeljujuća svjetlost ispunjava sve vaše sefirote. Ozdravljajući vas, donoseći vam mir, radost života, aktivirajući sve uspavane potencijale, i dozivajući snagu anđela u vaše energetsko polje, u vaš život, u vašu svakodnevicu, u vaše noći i dane, svaki trenutak vašega života. Milost i ljubav ispunjavaju svaku stanicu vašeg tijela,
budući uspavane potencijale. Spoznaju samih sebe. Dajući vam radost života, ljubav prema sebi i cijelome svijetu, uspjeh, emotivni mir i zdravlje. Poželite si dug i sretan život u miru sa sobom, svim ljudima, s Bogom, sa prirodom. Posvjesnite si sada prekrasnu žutu boju u vašem trbuhu. Blistavo sunce Tifareta neka blagoslovi vaše dane, vaše moći, vaše potencijale. Neka harmonizira vaš život, vaše dane. I neka vas blagoslove sile anđelska frekvencija koja ostvaruje vaše potencijale. Spoznaju vas samih. Neka vam pokloni rast, sreću i blagostanje, mir. Neka blagoslovi cijeli vaš život. Potpuno ste mirni, opušteni, harmonični. U skladu sa sobom. Sa nebom i sa zemljom. Zdravlje, mir, sreća, zadovoljstvo i uspjeh neka ispuni sve vaše dane. Prekrasno žuto sunce Tifareta neka se rascvjeta u prekrasnu žutu ružu koja spoznaje svoju ljepotu, dobrotu i svoje mogućnosti. Zahvalite anđelima i vama samima. Mir i dobro. Mir i dobro, inače franjevački pozdrav. Zanimljivo. Da.
Ivana, hoćeš li još jedan put najaviti svoj tečaj kabale? Da, tečaj kabale udruge Kristalni izvor počinje 15.5. i biti će vjerojatno svaki novi, dakle novi tečaj svakih jedno 10-15 dana, jel? Za polaznike koji ne budu se prijavili 15. I tvoj tečaj počinje u ponedjeljak? 24. petog je uvodno informativno predavanje. Nešto mi je grlena čarna zapela. Poslije tog predavanja ljudi mogu odlučiti žele li stvarno ići u malu školu tarota koja traje 3 mjeseca. To je jedini način da se nešto nauči. Ništa, sad ćemo se pozdraviti. Uopće nas niste nazvali. Pa to nama toliko znači. Budu drugi put. Sad ćemo ih pozdraviti. Laku noć. Laku noć.